odno legendarnih stijena Kantride juniori Orijenta ugostili su Istru. Iza juniora Orijenta vrlo je težak raspored utakmica Dinamo, Rijeka, Hajduk. I puno iskusnijim timovima bio bi ovo veliki izazov, a ne ekipi koja je upravo ušla u prvoligaško društvo. Znali smo te prve 3 utakmice da nećemo baš tako lako do nekih bodova. Ako izuzmemo utakmicu sa Dinamom koja je stvarno bila odigrana u jednom super ritmu gdje smo praktički bili u igri do samog kraja. Evo, Rijeka nas je na neki način demolirala to drugo kolo, a utakmica u Splitu, bez obzira na rezultat od 6:0, bila je utakmica gdje smo se sat vremena dobro držali, a onda jednostavno u tih 5 minuta smo primili malo 2 naivna gola i ono što je osim poraza, jedino što je malo bilo frustrirajuće u ova 2 kola, da smo dobili možda i malo previše golova. Međutim, i to je škola i treba izvući pouke iz svakih utakmica i zato je danas bilo bitno dobiti utakmicu i eto, i sa nekih 3 boda krenuti u onu borbu na neki način, što sam rekao i prije početka, borbu za opstanak, da opstanemo u ovoj lizi. Utakmica započela sjajno za Orijent. Već u 4. minuti Mateo Babić je kratko pomogao Leonu Petroviću koji je sjajno proigrao gostujuću obranu te gotovo u padu postigao sjajan zgoditak i za kasnije će se ispostaviti konačni rezultat od 1:0. U 11. minuti gosti imaju krasnu prigodu, no vratar Benulić je na pravom mjestu. U 21. minuti Petrović opet u akciji, nesebično dodaje Rodiću, no Toni Macan uspješno otklanja opasnost. U 34. minuti pokušaj Vukajlovića po lijevom boku, no obrana je učinkovita. U 2. minuti sudačke nadoknade prije odlaska na odmor udarac iz kuta za goste. Nakon gužve u 16. lopta pronalazi put u mrežu, no sudac Vedran Jelinčić zbog zaleđa potpuno opravdano poništava zgoditak. U drugome dijelu, unatoč pritisku gostiju, u 52. minuti dvojac Rodić-Petrović opet u akciji. Rodić po lijevome boku gotovo preko cijelog terena prolazi igrače Istre. Dodaje do Petrovića koji pogađa vratara Tonija Macana. U 75. minuti Fabio Kovačević sjajno dodaje do Redžepija koji ne uspijeva postići zgoditak. Igra se 78. minuta. Aleks Ladislavić je bio najspretniji u kasnenom prostoru Orijenta, no vratar Benulić je na pravom mjestu. Do kraja su gosti pokušavali nadoknaditi zgoditak, no nije im to pošlo za rukom. Istra, nažalost, u ovoj sezoni ne zna za pobjedu, no potrebna je snaga da se skupe i krenu u nastavak u kojem ih čeka Rudeš. Pa evo odmah malo, znači još su mi malo dojmovi tu vrući, tako da činjenica je, od koje ne možemo pobjeći, da je znači, ta greška u 4. minuti uvelike utjecala na rezultat, jer smo imali svoj neki plan igre u kojem sam uvjeren da bi mogao uspjeli sprovesti, ali međutim evo, nismo ni startali, već je protivnik vodio 1:0, tako da malo smo se ekipirali, imali smo neke šanse, ali jednostavno u zadnjih 30 metara jednostavno uvijek donosimo neke krive poteze. Drugo polovrijeme smo išli malo ofenzivnije, napravili smo neke izmjene, tako da je utakmica baš bila, ajmo reći, va bank, mogla je otići 2:0, 1:1, uvjeren sam da smo mi zabili gol za 1:1 da bi uzeli sva 3 boda. Ali eto, to je nogomet, težak je sad neki period ispred nas, 4 poraza, gdje se nismo tome nadali, tako da ništa, moramo sad se skupiti. Sljedeći tjedan, nova akcija Rudeš i nema prostora za plakanje. Ovo je vrlo važna pobjeda za Orijent zbog nastavka prvenstva, dajući im vjetar u leđa i jako potrebno samopouzdanje. Da sam zadovoljan sa 3 boda koja su bila na prvom mjestu danas. Znali smo da neće biti jednostavno i lagano, ili je Istra, momčad koja je prve 3 utakmice izgubila. Mislim da nam ova pobjeda je jedan podstrek za dalje. Mislim, i bilo je situacija da smo možda se mogli zabiti taj drugi gol, stvorili smo dosta prilika, međutim, eto, na kraju, da me prije utakmice neko pita da li si zadovoljan sa 1:0 i sa 3 boda, sigurno bi to potpisao. Orijent se ovom pobjedom odlijepio od dna tablice te u sljedećem kolu gostuje kod 4. plasiranog Varaždina.